Bilo je to kako priča, kada su dva neobična bića u rano jutro uz zgodan dan pronašla lijepi podrumski stan. Wow, iz Viki, ona je zvika, nije im trebala galama ni vika. Nisu se tužili ni tati ni mami, sve drugo sve dalje gledajte sami. Tinka, jesam li ti lijepo rekao da ne trčiš? Trčanje je za kada ti se jako žuri ili kada te naganjaju psi. Ajde, pomozi mi samo da sjednem, molim te. A što je bilo? Jesi pala? Udarila si se? Ma trčala je. Evo, sjedni ovdje. Boli! A što da nije neka igla ovdje na stolcu? Sad ću ja pogledat. Ma nije nikakva igla. Boli me tu iza, me boli, ali me još više boli kad sjednem. Pa onda nemoj sjesti i gotova priča. Tinka, ako te tako jako boli, onda ću ja nazvati liječnika. Pa ti nisi normalan. Ali ako te tako jako boli... Ja, ne idem ja nikuda. A da ja nazovem liječnika? I šta ćeš mu reći? Pa reći ću mu da Tinku boli noga i neka hitno dođe jer nema smisla da ju ovako boli noga. Ali zašto je boli? Aj, zašto više, dosta zmajo? Zato! Trčala sam i kad sam stala, počelo me boljeti tu iza i boli me svaki put kad pomaknem nogu. Pa nemoj onda micati nogu. Ispravi je. Aj. Ma koliko ti imaš nogu? Ti ćeš mi govoriti o nogama. Dobro, onda pati. A, da trčeš unatraške. Mislim, ako te noga počela boliti kad si krenula trčati prema naprijed, možda te prestane boliti kad kreneš trčati prema nazad. Ti si skroz blesav. Samo pokušavam pomoć. Dosta više. Tinka, molim. Ispraži nogu. Potpuno je ispravi. Hajde, od kuka do stopala, da sve bude ravno. Hej, pa ne boli me više. Sad je mnogo bolje. Kako si znala? Cijeli dan se izležavate, ništa ne radite, osim što trabunjate po podrumu i pričate besmislice. Naravno da će dobiti grč čim malo potrči. Grč? Da, grč. Imaš grč mišića, to se tako zove. Je li to opasno? Tvoja glupost je opasna. Grč će proći za nekoliko minuta, ali dobivat će grčeve sve dok zapušta svoje tijelo. A što da radimo? Zašto neki mogu trčati brzo i daleko, a drugi jedva stignu do hladnjaka pa se umore? Zato što ovi prvi održavaju kondiciju, vježbaju svoje tijelo. Tko hoće biti lijep, zdrav i fit, to mu je činit. Vježbati. Tijelo vježba. Tako se to zove i samo ljenčine i blesani sjede po cijeli dan i ne bave se nikakvim sportom. Sad sam baš ljuta. Idem napraviti 100 sklekova. Dobro. 50. Ma i 10 je dosta. Pravi sportaši trebaju znati uživati u fizičkoj boli. Ja to ne mogu. Zato što ne treniraš dovoljno svoje izležavanje. Ma ja ne razumijem zašto bi neko htio da ga bole mišići. Jer ta bol i umor od vježbanja traju kratko, a dobar osjećaj koji imaš nakon vježbanja traje i traje i traje. Ja uživam u tome da me ništa ne boli. I točka. Onda su za tebe gimnastika i rastezanje. Molim, ne dam da me rastežu. Ma ne, Bubua, ti bi se sam trebao rastezati. I jedino što bi on mogao rastezati je žvakaća guma. Ne dolazi u obzir. I što ako se toliko rastegnem da se više ne mogu stegnuti, pa bi sva odjeća postane premala, a što onda? Nisu svi kao ti, Nino, pa ne vole svi trčati po cijele dane. Ja se kladim da za svakoga postoje neki sport ili neka vrsta fizičke aktivnosti koje mu pašu. Ma, svašta. Evo, ja baš volim malo
Kljucuti vatru onako iz zabave i čistog sporta. A, Nino, koliko ima tih aktivnosti? O, mnogo, ne mogu ih čak niti nabrojati sve. Svaki sport je dobar, svaka tjelovježba je korisna. Moramo samo naći ono u čemu najviše uživamo. Ne, slušaj, ja ti najviše uživam u crtićima i u pravljenju smicalica i mene uopće ne zanima ta tvoja tijelovježba. I ti hoćeš reći da se baš svi bave nečim? Nažalost ne, Bubuva. Znaš što? Ali ja bih vam svakako preporučio da se bavite bilo kojim sportom. Jer onda se i osjećate bolje, imate kondiciju i puni ste energije odmah. Mogu li se onda ja baviti sa onim, kako se to zove, da, bacanje koplja? Pa ja bi to, da. Ili bi možda bilo bolje da bacam onu kuglu, onako, jel mogu to? Ma da, sad bi Tinka htjela bacati bubu. Pa možete, ali prvo morate naučiti kako se zagrijati prije vježbanja i kako se opustiti nakon vježbanja. Eto ti Gana. Zar se ne može na ovom svijetu ništa raditi bez toga da se ide na tečaj ili da se nešto prije toga uči? Može se, Bubua. Možeš mirno šutjeti bez ikakvog tečaja. U stvari, ti to ne bi mogao. Ha! Dobro. Nego, Nino, slušaj, a koji bi sport bio dobar za nas, ha? Morate probati razne stvari da vidite što vam se sviđa, što vam se ne sviđa, što vas umara više, što vas umara manje, da vidite što vam paše. Dobro, ti si kao stručnjak za te stvari. Jesam. I što bi meni preporučio? Tebi jogu. Molim? Što? To je kombinacija istezanja i napinjanja mišića, vrlo komplicirana stvar. Za početak ti treba instruktor. To bi za Bubu bilo super, jer je on sam pekmezast. A ja, što bi meni preporučio? Ali molim te, samo mi nemoj preporučiti nešto šašavo i za djevojčice. Ja želim nešto opasno, napeto, nešto za prave frajerice, ha? Skakanje s padobranom. Ma ti skači, znaš. Ma ne, padobran, možda neka borilačka vještina. Pa da! Pa to bi bilo super! Da mogu ciglu razbiti rukom onako. Aca! Ili onda ako me napadnu nekakvi zlikovci, onda ja njih i to, ne? Baš ti hvala, Nino, samo nam je ovo trebalo. Hej, Tinka, hajde priđi malo bliže da vidimo možeš li razbiti moju vatru rukom. Ups. Neki misle da je tjelovježba naporna i dosadna i da moraš biti u onoj zagušivoj dvorani da bih vježbao. Ma kakvi. Tijelo se najbolje vježba kad je vani. Ovaj zrak, ova priroda oko mene, to su idealni uvjeti za vježbanje i svaki slobodan trenutak moramo provesti vani. Dakle, moramo ići trčati, penjati se na planine. Dobro, ne moramo baš ići na planine, možemo na neko brdo, ne mora biti ni brdo. Možemo ići u šetnju, bilo gdje. Brati cvijeće, igrati nogomet, košarku, hokej, graničare, bilo što. Samo da se vježba. Eto, idem ja. Ja najviše volim voziti bicikl. I nogomet volim, i košarku volim, i odbojku. Volim se penjati na Sljeme, tamo idem svake subote i srijede. Volim trčati, prije gimnastike i poslije gimnastike. Volim vaterpolo, volim plivanje, volim skokove u vodu. Volim biatlon, volim nordijsko skijanje, volim sport. To se ti smiješ bezobrano zmajice. Ajde, siđi pa da odmerimo snage. Tiše, ne mogu se skoncentrirati. A ti bi, Joga Bubua, mogao malo paziti kako mi se obraćaš. Znaš, mogao bi ga napustiti.
Čekaj, vidiš da pokušavam postati trava i drvo. A, Bubua, vidi, da si drvo, ja bi te ovako na pola. Sak, sak. A i da si vla trave, isto. Ma znaš što? Ja ovo ne mogu. Ovo je bila jedna glupa ideja. Bubua, molim te, što pričaš? Ovo je sjajna ideja. Nije sjajna i mislim da bismo trebali se prestati baviti sa ovom tijelovježbom. Opa, već odustajete. A, ne. Kung fu Tinka. Nikad ne odustaje. Ma kakav kung fu? Samo cilčiš ko neki kanarinac. Nije ti to kung fu. Mogla bi malo paziti na ta svoj bezobrazluk zmaja. Znaš, kad ti dođem tamo u zmajevo gnjezdo. Hajde onda. Fu. Pa stani, Tinka, pa što ti je, stani? Pusti me! Pusti je, samo je pusti. Vidiš da nema pojma o kung fu. Dođi da te zmaja nauči par stvari. Ma stanite! Jao! Ne da vam da se tučete, nema šanse. Ma nećemo se tući. Vidiš da Tinka nema pojma. Dobro, idem ja sad. Idem po daske i ciglu, pa ćemo vidjet ko nema pojma. Pa što je tebi, zmaja, zašto je izazivaš? Zašto? Dosadno mi je. Možda bi ti trebala nešto vježbati. Ja vježbam svoj um. Blago tebi, meni je ova joga tako dosadna. Gledaj, ovo je kao drvo. Aha. I što sad? Bubua je drvo. Glupost. Znaš, uopće se ne osjećam kao da nešto vježbam. A još manje se osjećam kao da sam drvo. Nego? Osjećam se glupo. A, to bar nije ništa novo. Ha! Bubua, Aha. izvoli, drži A ovo. Ne. Drži. Ne. Drži! Sad stavi to lijepo ispred sebe, da ne bi pao u nesvijest od siline mog udarca. Ispred. Nemoj, molim te. Tinka, ozlijedit ćeš se. Ti šuti, zmajo, i gledaj. Nemoj, Tinka, opasno je ako ne znaš što radiš. Dobro, zmajo, zašto me prekidaš? Zar ne vidiš da se spremam razbiti ovu dasku u 1000 komadića? Nemoj razbiti mene. Bravo! Tinka, pa razbila si ju. Hura! 3 put hura za Tinku, pa ti si najjača na svijetu. Ja. Slomila si ruku, Tinka, bravo. Eto, vidiš da je tijelovježba opasna. Nije mi ništa. Hajde, daj drugu dasku. Ne. Ja ću probati sa drugim daskama. Pogledaj koliko ja imam ruku. Ti imaš samo 2. Kažem ti da mi nije ništa. Vidiš? Eto, sad je jasno zašto moramo znati kako pravilno izvoditi vježbe za tijelo. Inače može doći do ozljede, a to nije zabavno. Zabavno je bilo dok se Tinka pravila da zna kung fu i dok je samo vriskala. Kako je ono? Ća! Pokušamo sada svi kung fu, ali bez udaranja. Samo kung fu zvuk. Isa! Haja! Meni je to sve super. Haja! Dragi prijatelji, kraj mene Marko Kriste, moj prijatelj. On je inače instruktor fitnessa i profesor tjelesnog odgoja i obrazovanja. Marko, idemo odmah u glavu. Što je najbitnije kad se mi bavimo sportom? Znači, najbitnije je da se uopće bavimo sportom. Najbitnije je, znači, i za rekreativca i za nekog drugog da zna neki redoslijed vježbi, da se istegne prije tih vježbi. Znači, kod istezanja prokrećemo ili od gornjeg ili od donjeg dijela. Prvu vježbu ćemo napraviti, kružit ćemo glavom, znači idemo prvo u lijevu stranu, pa ćemo onda u desnu stranu. Prvo lijevo, pa onda u desnu. Zatim ćemo krenuti na ramena, znači radit ćemo rotacije prema naprijed i prema natrag, ispruženim rukama. Radit ćemo u stranu, jedna pa druga, ispruži ruke
To. Otkloni se u stranu. Zatim noge. Zadržiš poziciju. Pusti nogu, prebaci drugu. Znači, ako ja igram nogomet sa prijateljima, ja se isto tako moram istezati. Pa jasno. Da mi sad nešto razjasnimo. Ti kažeš da svatko mora nešto vježbati i to ono što mu odgovara. Da, Pa kako ti znaš da meni odgovara joga? zato što si mi rekao da ne želiš nešto naporno. Pa meni joga sigurno ne odgovara. A dobro! I ja mislim da čudovišta uopće ne bi trebala raditi tu tijelovježbu. A zašto to misliš? Zato što se mi razlikujemo od ljudi. Pa sad ako je to za ljude dobro, onda je za nas su čudovišta sigurno suprotno. Joj, tebi se ne da jer si ljen i sad izmisliš gluposti. Nije istina, Bubua je u pravu. Pa čekajte, malo nije sve tako jednostavno. Svako živo biće treba tijelovježbu. To sad nije istina. Ljudi stalno vode pse u park da se psi istrče. Ma što, hoćeš reći da smo mi psi? Ne, ali vas nitko ne vodi u park. Zmaja je u pravu. Ona hoće reći da tijelovježbu treba svaki živi stvor. Otkud ti to znaš? Pa možda je baš za nas čudovišta suprotno. Dobro, ne znam baš za čudovišta, ali za ljude sigurno znam. Čekaj, mene nešto zanima. Kako neko želi nešto vježbati, a da u tome ne bude najbolji na svijetu, a? Zbog rekreacije. Zbog Zbog rekreacije. To je kad radiš nešto od čega nemaš druge koristi, osim da razvijaš svoje tijelo. Meni je sve to sumnjivo. Ko je izmislio tu rekreaciju? Nije nitko izmislio, nego su se ljudi to odavno sjetili. Aha, ljudi, ne čudovišta. Ma nemojte mi sad reći da možete jesti i igrati se kao ljudi, a kad je u pitanju rekreacija i sport, onda niste kao ljudi. Uostalom, puno ljudi ne voli tijelovježbu. Znači da ste ipak isti kao ljudi, jer ima i takvih. I što rade ti ljudi koji ne vole tijelovježbu? Ne gube vrijeme na gluposti, eto što rade. Oni se zadišu kada treba trčati, mišići ih bole kad nose neke stvari i ne osjećaju se dobro u svojem tijelu. Zato ti ja ne nosim teške stvari i nije mi ništa. A zdravlje? Tijelovježba čuva zdravlje. Stvarno? Kako to? Naši mišići trebaju vježbu kako bi ostali jaki i čvrsti. I cirkulacija krvi je bolja od ljudi koji vježbaju. Ok, Bubua, možeš spustiti rukicu, ja ću ti sada objasniti. Znači, cirkulacija krvi je ono kad ti krv ide kroz žile. Joj, ja se sva naježim kad vidim krv. Poanta je u tome da je fizička aktivnost dobra za ljude, da budu u kondiciji i da budu dobroga zdravlja. Kako su dobrog zdravlja kad je tijelovježba opasna? Opasna je kad ne znaš kako radiš. Dođite da vam pokažem kako se trebamo pravilno pripremiti za tijelovježbu. Sklekove sad radi. Nemoj propadat kukovima, podigni kukove gore. Gurni se rukama. Osmijeh na lice. A sada preskakivanje vijeća. Možemo zgibove sada probati. Ajde, pa nije toliko teško, ajde. Probat ćemo. Kako sad? Široko ćeš primiti. To. I podižemo bradu do šipke. Ajmo gore. Do šipke. Sad ćemo trbušnjake raditi. Može? Ajmo probati. Dole. I natrag. Ajmo nastaviti. A ti? A ne, ja ću se odmoriti malo. Kad ću se ja odmoriti? Još malo.
Sada ću napraviti jedan mali eksperiment, mali pokus. Dakle, ovo je ploča za pikado, a ovdje su strelice. Prvo ću baciti jednu strelicu, onda ću se razgibati, pa ću baciti drugu. Pa ćemo vidjeti jesam li precizniji kad sam razgiban ili ne. Dakle, prva strelica. To je bilo daleko od centra. Dakle, razgibavanje. Sad, većina bi razgibala samo ruku jer se rukom baca. I to je pogrešno. Pravi pikado bacač razgibava se kao svaki sportaš, kao hrvač, kao plivač. Krenemo iz početka. Dakle, prvo vrat. Pa možemo istegnuti i ruke. Ali ne baš do boli, jer ni to nije dobro. Nakon što smo razgibali ruke, već smo na leđima. Ovako. A sada noge. Prvo prednji, stražnji i unutarnji dio nogu. Možemo slobodno opustiti zglobove. I sada druga strelica. Evo, malo mi je falilo da pogodim centar ploče. Dakle, sve je jasno. Razgibavanje prije svakog sporta je jako korisno. Nisam znao da je šah isto sport. Šah je sport, ali nije rekreacija. Recimo, planinarenje je rekreacija, ali nije sport. Svašta. Meni baš paše. Zato što ne znaš pravila, pa se sama glupiraš. Ha! Naučit će pravila, tako to ide. Važno je da mu se sviđa i da osjeća želju da se time bavi. Ja osjećam želju da vi prestanete sa tom glupom i dosadnom igrom i da krenemo raditi nešto zabavno. Na primjer? Pa, na primjer, da napunimo vodu u balone i onda da se gađamo. Ja sam za gađanje, Ne. Ja sad igram šah. Napravit ćete nered, to se radi vani. Joj, ti baš znaš sve pokvariti. Šah! Buba, to ne može biti šah, ne možeš pješakom skakati 10 polja. A kako si ti malo prije napravio ovo? Zato što sam to napravio kraljicom, ona to može. Dobro, dosta, dosadni ste. Dosta i meni. Idemo se igrati van. Ukočilo me je. Eto, to ti je od sjedenja. Dobro, kako ti samo padaju na pamet takve gluposti? Prava se našla komentirati. Dođi, Bubua, i stegni leđa, pa će ti biti bolje. Ali kako? Ovako, ruke iza leđa, glavu gore. Sad lagano osjeti kako ti se istežu leđni mišići. Nisam ni znao da ovdje ima mišiće. Da. Dobro, onda idemo li, ha? Čekaj Sada malo. stavi ruku na bok, drugu ruku digneš preko glave i nagneš se tu stranu da osjetiš kako se istežu ovi bočni mišići. Promijeniš ruku, opet. Pa možeš staviti oba dvije ruke na bok, pa lagano vrtiš bokove. Slušajte, ja idem, a vi kako hoćete? Ovo je super, sad se osjećam nekako tako lakše. A u tom slučaju to je ravno čudu. Vidiš? Tinka, hoćemo li se ići igrati van sa loptom? Imam osjećaj da bi te mogao pobijediti. Zašto? Zato što si se tu klatario ko nekakav blesan. Nije se klatario, nego je radio vježbe stezanja. Znaš još neke vježbe iz stezanja? Imam osjećaj da bi ti mogao sad zabiti 5 golova. Bravo, Bubua. Nema šanse. Zmajo, jel ti misliš, ako on vježba i ovo tu znaš sve, jel bi on mene kao onda mogu pobijediti? Da, sigurno. Moraš i ti vježbati, znaš? Da, stvarno. Gledaj, Tinka vježba. Ne vježbam, ne Vidio laži. sam te, vidio. Ne laži, to ti se pamet pomutila od tih svih glupih vježbi. Dobro, pusti sada Tinku. Idemo malo razgibati vrat.
Opet vježba. Svidjelo joj se. Kada 2-3 sata sjediš, pazi da se ne ozlijediš. Televizor kad isključim, razgibam se pa potrčim. Odmaram se i kad vježbam, plivam, skačem, još i pjevam. Da bi kičma bila ravna, glava gore, poza skladna. Tijelo vježbaj svakog dana, vani ili usred stana. Odmaram se i kad vježbam, jašem, skijam i ne zjevam. Nije važno biti jak, mišiće može imat svak. Zdravlje čuvaj sada ti, ustaj i ne dan gubi. Odmaram se i kad vježbam, rolam, plešem i još pjevam.